Koji su najbolji načini za kontrolu krvarenja? Prekomjerno krvarenje može biti zastrašujuće, a posljedice nepostojanja kontrole krvarenja mogu dovesti do šoka ili smrti u nekim slučajevima. Međutim, razumijevanje svih savjeta i trikova pomoći će većini ljudi da kontroliraju krvarenje koje je teško i lako kontroliraju male količine krvi. Methode prve pomoći koje se koriste za kontrolu krvarenja u se razlikuju jer su jako ovisne o vrsti ozljede i kojem dijelu tijela se nalazi ozljeda. Ozljede mogu proizvesti tri različite vrste krvarenja. Kapilarno krvarenje se javlja kada manje ostruganje ili rezanje prekida otvorene kapilare na površini kože. Oni su najmanje krvne žile u ljudskom tijelu a kapilare ne stvaraju mnogo krvi kad su slomljene. Konstroliranje kapilarnog krvarenja obično zahtjeva čišćenje rane i brisanje krvi. Prirodni mehanizam zgruševanja krvi u tijelu trebao bi zaustaviti krvarenje za nekoliko minuta. Druga vrsta krvarenja je vensko krvarenje, koje se događa kada se vena otvori. Duboki rezovi obično uzrokuju vensko krvarenje koje se može prepoznati polako teče tamno crvene krvi. Najbolji način za zaustavljanje venskog krvarenja je izravnim pritiskom na ranu sterilnom gazom ili čistom krpom od frotira. Posebna gaza koja pomaže zaustaviti krvarenje jer se pretvara u gel kada se smoči od krvi može se koristiti ako je dostupna. Arterijsko krvarenje je konačna i najopasnija vrsta krvarenja. Kada se arterija odrubi, ona proizvodi tešku, svijetlo-crvenu krv koja ponekad izlijeva svaki put kad srce otkuca kako bi pumpalo više krvi. Izravni pritisak mora biti nanesena na ranu radi kontrole krvarenja. Neprestano teško arterijsko krvarenje može uzrokovati smrt za manje od 5 minuta. Bez obzira na vrstu ozljede, ranu treba povisiti kad god je to moguće kako bi se smanjio gubita krvi. Osim toga, tkanina ili gaza koja se koristi za primjenu, pritiska na tešku ranu ne smije se ukloniti dok se krvarenje ne zaustavi. Kada se ukloni, mora se paziti da se rana ne otvori. Ako se tkanina namoči, najbolje je dodati još jedan komad iznad vrha i nastaviti s pritiskom. Krvarenje iz nosa obično je uzrokovano slomljenim krvnim žilama u septumu. Kako bi se zaustavilo krvarenje iz nosa, osoba mora sjediti ili stajati uspravno i prsti noza 5 do 10 minuta. Ako krvarenje ne prestane, potrebno je potražiti liječničku pomoć. Slično tome, viša krvarenja koje se ne može kontrolirati, i bilo koja vrsta traume glave zahtjevaju liječničku pomoć što je prije moguće.